slavili smo pobjedu za pobjedom, a u finale ušli s nevjerojatnim zanosom i sigurni u pobjedu. O tome je sanjao i prvi Mandžukićev trener Damir Uhek. Igrali su odlično, međutim, eto, ovaj gore ih nije nagradio za njihovu borbenost i ovo, međutim, ovaj drugi gol ih je presjekao. Poseban stres, kaže, bio je autogol Marija Mandžukića. Takih golova bilo je od centarfora jako puno koji dođu pomoć obrani, međutim, ovaj onaj, kažem, jedanaesterac koji je bio mi je sumnjiv, to za Hrvatsku sigurno ne bi svirao protiv Francuske, tako da mi je to jedino žao. Jer igra je bila jedno, a rezultat drugo, pogotovo u prvom poluvremenu, što su brojni svjetski analitičari komentirali, pa je tako Australac Craig Foster istaknuo: nemam pojma kako Francuska vodi, a Hrvatska je ta koja je pozitivna, kreativnija, ima više napada i to od prve minute. Francuzi zasigurno misle kako to da vodimo. Bivši sudac premijer lige Dermot Gallagher presudu za penal naziva 100% krivom, jer je, tvrdi Perišića, lopta udarila u ruku, a nije igrao rukom. Mi gubimo, oni nisu po nama po golu opalili, a zabili su golove. Tako da, kažemo, sitnice su odlučile, ali nema, oni su za mene heroji. A što se Mandžukića tiče, njegovog bivšeg igrača i dječaka koji je sanjao biti veliki nogometaš, kaže, kapa dolje. Kod njega nema predaje, on dok igra, igra, što kaže, dok ga ne iznesu sa terena. On je borben i uvijek daje sve o sebe, tako da to takav je od 10. godine otkako ga treniram. A Marija Mandžukićano i ostale igrače uživo sinoć je čast imao gledati i brodski urednik i novinar Mario Jurković. Bez obzira na poraz, onaj trenutak kad je Perišić dao gol, pa ono prije toga intoniranje himne, ali cijeli taj program, uopće mi je dojam i ne znam koliko se to moglo vidjeti u ovom prijenosu, puno je više bilo ne samo hrvatskih navijača, nego velika većina posjetitelja je bila za Hrvatsku. Cijela ta priča itekako stoji ono što sam, kao i svi mi, gledao na televiziji, mogli smo se uvjeriti. Znači, hodajući gradom, ono, zaustavljaju nas, vide ove dresove. Ja sam imao posebnu stvarno sreću i zadovoljstvo biti tamo, to je, ne da se s ničim mjeriti jednostavno. I za Brođane je sinoć bila nezaboravna noć. Tuga zbog poraza, no slavlje zbog srebra. Kockice na majicama i ponos u srcu i danas su tu. O srebru u Rusiji pričat će se generacijama, što zbog sportskog uspjeha, što zbog neopisive sreće koju je nogomet donio Hrvatskoj. Ja sam bio čitav u to večer, radostan, pjevao, igrao i sve ostalo. Tako da sam ja... Sretan, ponosan na naše sve dečke što su igrali. Gledam, Mandžukić će doći brzo, ne znamo točno kada, koliko znam, ali doćemo i njega dočekati, malo se veseliti zajedno s njim, dati mu našu podršku. A on kakav je on, znači, ajde, nesretno je dao taj gol, ali se odmah iskupio drugim golom svojim, tako da je on sve to anulirao i opet nam donio sreću. To je srebro jednako je koje zlato i za nas su zlatni dečki, naš Mario, to. Teško, možda još i teže poslije polufinala i četvrtfinala, ali dao su sve od tebe. Bili su najbolji, zaslužili su zlato, a srebro je zlatnog sjaja. Što vam znači ova pobjeda, poraz, pobjeda? Ja baš i toliko ne pratim, ali uvijek nam je drago kad naši pobjeda, naravno. Vjerujem da je ovo jedan onako povijesni trenutak koji ćete, evo, vašoj kćerkici pričati nekada. Hoćemo, da. Sve smo snimali, sve smo pratili i to će uvijek biti s nama. Ukoliko imate hrvatske dresove, kape, majice, narukvice, nemojte ih tek spremiti u ormar. Vrijedi ih nositi još neko vrijeme, jer Hrvatska je doista postigla veliki uspjeh. Biti viceprvak svijeta nije mala stvar. Ovo ljeto bit ćete u kockicama? Naravno, uvijek. Nema, sad čita svijet zna za kockicu. Znam i posle 98. i tad sam bio presetan, tad smo se vozali, a sada će znati za kockice, još i više. Opet će svi oni tamo po Africi, ne znam ja, po Mau i plemena, ovakva plemena, svi će nosati dresove. Neće više biti Pršo, neće biti ovi, ali će biti zato Luka Modrić, bit će Mandžukić, bit će sve ostali. A u kockicama su danas i brodski policajci.
Uz navijanje za Hrvatsku osiguravali su red i mir tijekom svih slavlja do sada, na sreću bez puno posla. Od jučer smo službeno ušli u svjetsku povijest kao nogometna velesila. Pokazali što je to hrvatski ponos i da sreća uvijek prati hrabre. Hrvatska je dočekala vatrene, preostaje i da Slavonski Brod na dostojan način dočeka svojega Mandžukića. I dok mu je prije 20 godina dijelio korisne lekcije kako igrati, njegov bivši trener Ruhek danas za njega ima samo pohvale i jednu poruku. I reću samo tako da nastavi, da ova generacija ne smije sada odustati, jer za 2 godine na europskom prvenstvu mogu puno napraviti.